Prije svega čestitam vam svima na ovom današnjem danu kada se potpisuju brojni ugovori u vrijednosti od 280 milijuna kuna, 50 milijuna kuna više nego prošle godine. Ovo je naravno bitan trenutak kada Hrvatska, osobito naše oružane snage, promoviraju hrvatsko gospodarstvo i promoviraju hrvatsku obrambenu industriju. Mislim da je spoj svega onoga što vi radite i onoga što pripadnici oružanih snaga opremljeni s vašom opremom u misijama NATO-a, Ujedinjenih naroda, Europske unije i drugih međunarodnih operacija diljem svijeta jedna u biti velika prigoda i za promociju hrvatskog gospodarstva. Zato mi je drago da ste se i neki od vas referirali na pozitivne signale i ponude drugih ministarstva obrane diljem Europe koji su interesirani za proizvode koji su dio onoga što radi hrvatska obrambena industrija. Prije par mjeseci imali smo jednu veliku konferenciju koja je govorila o tome koliko je bitno da obrambena industrija postane jedan od brendova Hrvatske u gospodarskom smislu. I tada smo naznačili da je važno sve što vi radite da bude povezano i sa znanosti, i sa istraživanjem, i sa inovacijama i da jedan spoj onih koji nastoje osmisliti nove proizvode, vas koji na kraju proizvodite i onih koji promoviraju uz potporu Ministarstva obrane dovede do jačanja hrvatskog gospodarstva i u konačnici onoga što je jako bitno, a to je hrvatski izvoz. I s te strane mislim da smo napravili velike iskorake, da ste u duhu onoga što se radi na razini Europske unije kroz poseban akcijski plan koji je napravljen kroz posebni fond koji se odnosi na obrambenu industriju, kroz aktivnosti Europske obrambene agencije, kroz vašu suradnju i plasiranje proizvoda i u okviru Sjevernoatlantskog saveza. I s te strane i osobno to znam zbog jačanja cijele obrambene suradnje na ovoj najvišoj razini sastanaka šefova država i vlade, vlada da se Hrvatska jako dobro profilirala. Mislim da u ovih 15 mjeseci mandata možemo biti izrazito zadovoljni, jer smo temeljne ciljeve koje smo u domeni obrane i sigurnosti postavili praktički realizirali odmah. Tu bi prije svega izdvojio novu strategiju nacionalne sigurnosti, zakon o sustavu domovinske sigurnosti, kvalitetniju koordinaciju umrežavanja svih dionika, bilo kad je riječ o pitanjima iz obrambene domene, bilo kada je riječ o ulozi oružanih snaga u zaštiti od prirodnih katastrofa. Nažalost, imali smo prigode i u konkretnim situacijama izvući određene pouke zbog požara, poplava koje su nas pogodile u prošloj godini. U tom kontekstu jačanje stalne strukturirane obrambene suradnje na razini Europske unije, prigoda i za obrambenu industriju, mi smo izvukli nekoliko područja zaštite od kibernetičkih napada, imat ćemo uskoro u vježbu na kojoj smo odlučili prije na vladi. Puno toga se događa, pa sve za dobro je bila vlada jučer. Tako da pitanja logistike, pitanja razmjestivosti snaga, sudjelovanje u zaštiti od prirodnih katastrofa su dobro izabrane niše od 17 područja stalne strukturirane suradnje u kojima Hrvatska želi biti među onima koji upravo predvode daljnje jačanje ove suradnje na razini Europske unije. Što se tiče proračuna, ministar je već kazao da smo ga povećali i za prošlu godinu i za ovu godinu. Smatram da je pristup stavljen u fokus čovjek, dakle u okviru sustava oružanih snaga od 15.000 ljudi, plus ljudi koji rade u Ministarstvu obrane, da se osjeća jedan pozitivni duh, da se osjeća jedno poštovanje dostojanstva hrvatskog vojnika i mislim da smo sa mjerama koje ste poduzeli i vi načelnici i ministre ostvarili, ja bih rekao u ovom smislu, morala i raspoloženja prave učinke u ovih zadnjih godinu dana. Mislim da na tom tragu trebamo nastaviti. Partnerstvo koje je razvijeno sa hrvatskim gospodarstvom je odličan put koji će spojiti i interese države i interese privatnog sektora i na taj način vjerujem da činjenica da niste u prošloj godini imali ni jednu nabavu koja je imala klasifikaciju tajnosti,
dobro govori o načinu na koji se bavite i ovim segmentom aktivnosti Ministarstva obrane. Svima vam čestitam, drago mi je biti danas ovdje, a posebno je bilo drago jutros posjetiti vojarnu Croatia, gdje je uloženo 12 milijuna kuna u obnovu restorana koji je, evo, na, vi znate, mi smo skupo bili jedno vrijeme gore u Bristolu, bio NATO, ja u Europskoj uniji, restoran je čistiji standard zapovjedništva NATO-a ili bar glavne zgrade NATO-a u Bristolu i 1300 pripadnika oružanih snaga sada ima jedan krasan restoran i vjerujem da je i ta investicija dugoročno digla kvalitetu života svih onih koji tamo svakodnevno i žive. Zahvaljujem i drago mi je da sam danas ovdje u Ministarstvu obrane. Hvala vam.